Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. pozdravljam vas sestra sunčica kunić klanjateljica krvi kristove zasigurno smo mnogo puta čuli kako neke stvari situacije pa čak i ljude jednostavno treba pustiti pustiti da se dogode da se odgode da odu da dođu da budu da odrade svoje da iznenade da rastuže da razvesele da slome da sastave da saberu da rasprše i mogla bih tako nabrajati i nabrajati Također, vjerujem da svatko ima iskustvo da upravo to treba pustiti jest trenutak koji nas dovodi do dubokih promišljanja, straha, nedoumica, odsustva poleta i hrabrosti. Svaka promjena unosi u nas i oko nas novost. Nekada ni sami nismo svjesni koliko i kako možemo novosti nositi, hoće li one biti preteške i hoće li od nas tražiti određene promjene, hoće li nas uvesti u neki novi ritam, neku novu atmosferu. Osobito kad se radi o zahtjevnim prilikama od nas se traži predanje. Predanje koje je posvemašnje ono na rubu litice kada nesigurne korake i klecava koljena odjednom zamjene krila. Prepustiti se i znati da ipak iznad svih naših borbi, neizvjesnosti i padova ima netko, onaj koji trajno bdije. Upravo sam to prepuštanje snažno doživjela na jednom svom apostolskom putovanju na koje sam išla zrakoplovom. Dan je bio vedar, bistar i prohladan. Na letu nije bilo gužve i gotovo svi putnici bili su smješteni uz prozore zrakoplova. Kada smo uzletjeli i postigli brzinu oko 500 km na sat, a visinu nešto više od 6000 metara, te vedrinu zagrebačkog neba ostavili za sobom, pružio se nov i veličanstven prizor. Ispod nas pružao se nepregledni sag načinjen od snježno-bijelih oblaka, a iznad nas bistro i jasno plavo nebo. Pomislila sam kako za oblačnih dana doista teško mogu shvatiti i prihvatiti da je čitav beskraj plavetnila i vedrine iznad mene da je oblačno i sivo vrijeme tek komadić tek prolazno kao i u našim danima i našim puštenjima. Možda je nekada i nužno biti i ostati ispod takvih oblaka i pokušati čuti gospodina, njegov ritam i njegov smjer koji nam je ići. Zanimljivo mi je u tom kontekstu bilo pročitati citat psihologa Franca Kynela koji piše Najdublji razlog naše patnje je da moramo pustiti. Moramo se odvojiti od sidra prošlosti kako bismo isplovili, poput broda koji se lansira na ocean budućnosti. I to se može učiniti samo ako je stvarno iskustvo križa, slavno iskustvo križa prisutno u nama. Ono svijetli u tami dok odjednom tama ne nestane. Ostaje samo svjetlost. Kako je krstarenje nebom išlo dalje, odjednom su oblaci postajali rijeđi, parali su ih u daljini vrhovi planina. I odjednom se ispod nas sve razbistrilo. Sičušne staze koje su bile velebne autoceste, poput končića razbacana, krivudava duga korita brzih rijeka, mrvice jedva primjetne, načičkane jedna do druge, veliki gradovi s puno života. Da, upravo me fasciniralo kada sam s sine promatrala neznatnost i krhkos onoga ispod a zapravo u svemu tome krije se toliko velikog i vrijednog. Pomislila sam kako je zanimljivo da se kao djeca vodimo mišlju kako je Bog na nebu i kako sve prati. Pomislila sam kako je to zanimljiva ideja jer doista od gore se sve ima na oku. Pomislila sam koliko je široka i duboka i otajstvena njegova briga i ljubav za svakoga, ali baš svakog čovjeka pod nebom. Nebom koje je jedino mjesto na kojem na i nema granica. I koliko se samo svatko od nas može osloniti na njega i koliko pažnje i brige može dobiti kao da je jedan jedini na svijetu i kao da je Bogu jedino on briga. Veličina i nepreglednost njegove ljubavi i zauzetosti trajne i beskrajne upravo se u tome očituje. To sam pomislila i na tome zahvaljivala do kraja leta. Doista na kojoj se god raskrsnici nalazili, predajući mu da nosi s nama, dopuštajući mu da bude oslonac, dat će nam i svjetla i nade za uvijek nove i hrabre korake i poteze. Baš kao što psalmist u 37. psalmu u petom redku piše Prepusti gospodinu putove svoje, u njega se uzdaj i on će sve voditi.